Čega? Karanfil. Evo, prvenst tamo te ti je. Može. Kako ti? Kako ti? Da. Lepo da je za sve. Je, zato smo ga zvali. Hvala vam lijepo. Nikola, ajde, novi na red. I obavezamo se da se to zvali. Kako vidite znaske u ovom? Pa van smo, da se to dva veža. To je prošla ova opasa. Na svježalo zrak. Pođeš, rođen. A ne, pa čestitao sam ja rođen. Jesam, ona, ajde. Tu se jasno. Samo da ovo, evo bi možda sad negdje trebali staviti, ako ćemo imati potreći za mediju. Da, ajmo tamo. Dobar dan svima. Ovdje smo se skupili da se malo družimo i obilježimo društveno dan žena. U subotu smo imali konferenciju gdje smo pokazali kako je MOST ima je stranka s najviše žena baš na čelnim mjestima. Od dva vijećnika imamo jednu ženu vijećnicu, imamo predsjednicu mjesnog odbora, nositeljica liste na budućim izborima je također žena i kandidat za gradonačelnika je žena. Meni je jako drago biti s tom ekipom i ovdje zaista s punim pravom promovirati ovaj dan i hvala što ste nam se pridružili i to popratili. I hvala gospodinu Grmoje koji je došao na evo, ja imam iznimnu čast i zadovoljstvo biti ovdje blažen među ženama. Zadovoljstvo mi isto tako podržati Irenu kao kandidatkinju za gradonačelnicu Đakova i našu Mariju Čačić u Čepinu. Mi evo konkretnim dijelima pokazujemo da žene mogu imati važnu ulogu i u MOST-u kao stranci i u društvu i da ćemo uvijek, dakle, voditi računa da najsposobniji dođu na upravljačke pozicije. Ovdje u Đakovu će to biti žena kao prva gradonačelnica, to nam je izrazito zadovoljstvo, ali i u Čepinu isto. Evo, mislim da smo ne samo podjelom karanfila, druženjem sa građanima Đakova, nego i ovim potezom, kandidaturom žene za čelnu funkciju u gradu Đakovu pokazali na koji način žene treba tretirati u politici i u javnom životu. Ako ima kakvih pitanja dodatnih, evo tu smo na raspolaganju. Ja imam pitanje za Hrvatsku televiziju. U kontejneru s bananama je otkriveno 70 kg kokaina. Tvrtka je suvlasnica bivša gradonačelnica Metkovića i osnivačica MOST-a Tanja Plavšić. Dakle, mi čekamo službeno izvješće policije, ne želimo dotad ništa komentirati, ali oni koji su željeli napraviti štetu MOST-u neće im uspjeti. Dakle, vidjet ćete sve što je tu posrijedi. Čekamo službeno očitovanje policije pa ćemo više komentirati. S radošću. Možda zašto baš ste izabrali kandidatkinju za gradonačelnicu Đakova? Pa ne zato što je žena, nego zato što je najbolja. A još je dodatna prednost što evo se možemo pohvaliti na ovaj dan da je upravo najbolji kandidat za gradonačelnika Đakova i žena na Međunarodni dan žena i zato sam danas ovdje, a isto tako u Čepinu ćemo predstaviti kandidaturu naše Marije Čačić, to nas veseli. Zanimljiva jedna stvar da na parlamentarnim izborima smo trebali biti kažnjeni zbog velikog broja žena na listi jer su muškarci bili podzastupljeni pa smo to morali mijenjati kako ne bismo bili kažnjeni. Gospođa Irena, vi ste. Yes. Evo, možete nam vi nešto reći koji će biti vaši prvi potezi? Povodom vezano uz žene.
ili općenito. Općenito, ako postavite gradonačelnicu. Pa evo, ono što grad hitno treba, mi smo bili jako dugo u stagnaciji, 20 godina, u stvari od početka samostalnosti, velika stagnacija. Prošli smo svi vlakovi, svi oni trendovi od razvojnih agencija, poduzetničkih centra, centara, kada su se osnivali početkom 2000-ih godina. Mi smo sve to propustili, treba puno toga nadoknaditi. Ljudi odlaze i oni koji ostaju nemaju posla, nemaju perspektivu. I sad to više ne smije biti samo priča. Ono što moramo napraviti je jačati poduzetništvo kroz program koji se temelji konkretno na tri osi. To su IT industrije, kreativne i kulturne industrije i ekološki uzgoj. Znači ono što mi imamo. Nećemo poticati sve svašta jer to onda neće imati nekakvih rezultata, nego ono što, za što Đakovo i Đakovčani imaju potencijal. To je također i skrb o djeci. Jako smo slabi s kapacitetima vrtičkim i tu imamo ćemo poticati jednu alternativnu skrb dok se ne izgrade svi vrtići. To su ti dadiljski obroti, tako da će svatko moći imati prigradskim naseljima, svatko tko radi imati skrb adekvatnu za dijete. Evo to su neke, znači gospodarstvo prije svega, ljudima socijalne mjere neće pomoći, obnovi stanovništva, ostanku mladih, to je sve dobro, ali to neće imati nikakav trajni rezultat, to su dodatne mjere, to nikako ne smiju biti isključive mjere kao što je do sada to slučaj. Ima, možete samo reći što ste po struci, gdje sad radite? Ja sam magistar evropskih političkih i upravnih znanosti, radim u Hrvatskom institutu za lokalnu samoupravu kao programski voditelj i imam, također sam vlasnica svog poduzeća, obrta za konzultantske usluge koje se bave pripremom projekata i uopće poslovnim savjetovanjem. Dobro, neki. Ne, to je sve vrlo prije snimljeno. Pusti me. To kako voliš.